Za njih to znači da i nakon punoljetnosti nastavljaju aktivno živjeti u zajednici. Ovdje u Pazinskom domu zdravlja sada imaju svoje okupljalište. Cilj samo na kreativnom izražavanju korisnika, nekim likovnim radionicama, glazbenim i tako, nego je cilj da se oni što više osposobe za život, samostalno u obitelji i u zajednici, tako da su aktivnosti podijeljene na socijalizacijske aktivnosti, edukacijske, te kreativne isto, rekreativne. Međusobno idemo na izlete i druženja, posjete članovima. 12 će korisnika u poludnevni boravak moći dolaziti svakoga dana. I tako je pust Pazin, tako da će mi puno značiti jer gubit se po Pazinu i to se skupa gdje je više pust nego pun. I mislim da će biti dobro prijateljstvo, mislim da će biti novih stvari, novih doživljaja i mislim da je to jedna jako dobra stvar. Osobe s intelektualnim poteškoćama u Pazinu su se i do sada jednom tjedno sastajale u klubu koji je 11 godina organizirao Centar za socijalnu skrb. Poludnevni boravak bit će puno više. Smatramo da će ovaj poludnevni boravak kroz svoje edukativne radionice, socijalizacijske aktivnosti, sportsko-rekreativne i sve druge radionice koje imamo dovesti upravo do toga da naši članovi imaju mogućnost živjeti u svojoj sredini, u svojim kućama, sa svojom obitelji, a da institucionalizacija kao najnehumaniji oblik nikad u stvari ne dolazi u obzir. Za 3 su godine novci osigurani iz Ministarstva socijalne politike i mladih, županije i grada Pazina. Ove godine za poludnevni boravak grad izdvaja 60.000 kuna. Projekt je uspješno apliciran na javni poziv grada Pazina, bodovan je, dobio je određeni broj bodova, što znači da je ušao u uži krug i nakon toga, znači kroz dodatnu evaluaciju, utvrđen je iznos prema gradskom vijeću i prilikom donošenja proračuna za 2015. taj projekt je ušao u gradski proračun. Prostorija u Pazinskom domu zdravlja bit će tek privremeni smještaj poludnevnog boravka, jer bi kada se uredi prostor trebali preseliti u krug bivše Pazinske vojarne.